književno-povijesna razdoblja i umjetnička uvijek su u slijedu plus minus, uvijek je ono koje dolazi suprotno onome ispred sebe. Njemačka književnost je bila na neki način i predvoditeljica romantičarskog pokreta i javlja se pokret u njemačkoj književnosti Sturm und Drang, koji je veličao osjećajnost, bunt protiv konvencija i tako dalje. I vidjet ćemo mi i u romanu Patnja mladog Wertera kritiku i plemstva i starog društvenog poretka, zapravo svakako snažno buđenje građanstva. Nama je važno da zapamtimo individualca, nevjerojatnog čovjeka i da zapamtimo prirodu kao zrcalo emocionalnog stanja. Ciklus emisija o GT-u krećemo iz šire perspektive, da odmah ovako idemo u glavu na početku. Dakle, romantizam, vrijeme, obilježja i poetika. Jer sve je to važan okvir kako bismo mogli dobro razumjeti roman Patnje mladog Wertera i kako bismo ga mogli dobro interpretirati. Točno. Pa na početku hoćemo tim redom onda. Tako, upravo tim redom. Malo ćemo sada u svako dijelo napraviti taj jedan književno-povijesni uvod. Nije to loše, to dobro dođe i za ova pitanja u drugom dijelu ispita, da malo naučimo i književna razdoblja. Dakle, mi smo sad u romantizmu. Imamo roman koji nam je obavezno djelo, to je Patnje mladog Wertera, njemačkog književnika Johanna Wolfganga von Goethea. I u svakom slučaju romantizam javlja se krajem 19. krajem 18. početkom 19. stoljeća, više mi su se stoljeća pomiješala. Stoljeća gore dole. Da. To sad mi možemo reći, ali na maturi nema šale s tim, teško, moramo biti jako točni. Dakle, krajem 18. početkom 19. stoljeća i to je zapravo umjetnički, ali i filozofski pokret. I najprije se razvio u Njemačkoj pa u Engleskoj, onda se je zapravo proširio po cijeloj Europi. Ono što je važno, sad ću možda napraviti samo kratku periodizaciju razdoblja da vidimo kako je došlo do toga. Znači imali smo antiku, srednji vijek, pa onda humanizam pred renesansu. Nakon renesanse dolazi nam barok, to imamo ispitno djelo Calderona della Barcu, znači raskoš i tako dalje. Nakon te raskoši dolazi klasicizam i prosvjetiteljstvo. Taj klasicizam se ponovno odnosi na renesansu i na antiku, zato se zove klasicizam klasika. Tamo je sve racionalno posloženo, za razliku od baroka koji je onako razbarušen, raskošan, sav je u pokretu. U klasicizmu je sve malo smjernije. I sad nakon tog klasicizma koji naglašava razum, u podlozi mu je i filozofija racionalizma i René Descartes i misao cogito ergo sum, mislim dakle jesam, malo ljudima valjda dojadio taj racionalizam i da sve mora biti kao po špagi i sad se javlja, nakon klasicizma javlja se romantizam. Znači vidimo uvijek je književno-povijesna razdoblja i umjetnička uvijek su u slijedu plus minus, uvijek je ono koje dolazi suprotno onome ispred sebe. I nakon našeg romantizma, već znamo otprilike što u našoj svijesti znači romantizam, romantično, dolazi realizam. Znači da bude realno, ne baš tako romantično. Dakle, i to je taj slijed. Htjela sam samo malo pokazati i kako je, i nakon kojeg razdoblja dolazi romantizam i zašto on dolazi baš na tome mjestu i zašto baš ovako. Dakle, klasicisti i prosvjetitelji veličaju razum, napredak, društveni poredak. Romantičari naglašavaju osjećaje, maštu, individualnost i slobodu. To je jako, jako važno. Povijesno gledano, romantizam se razvija u vrijeme velikih društvenih promjena. Ponajviše tu je Francuska revolucija 1789. godine i ona je zapravo jako promijenila život ne samo Francuske nego i Europe onoga vremena. I ljudi su počeli osjećati otuđenje, možda čak i nostalgiju za prirodom i jednostavnijim životom. I vidjet ćemo mi i u romanu Patnja mladog Wertera kritiku i plemstva i starog društvenog poretka, zapravo svakako snažno buđenje građanstva. I sad, temeljna obilježja romantizma. Prvo je opreka klasicizmu, odbacivanje klasicističkih načela, otpor prema racionalizmu, isticanje osjećaja nasuprot razumu, to je jako važno, naglašavanje iracionalnog, to je odmah suprotno onom racionalnom, subjektivnog, preokupacija genijem, herojem, iznimnom osobom. Dakle, romantizam voli iznimne pojedince, drugačije od drugih posebne, takav će biti naš Werther. Oni projiciraju ideju umjetnika kao vrhunskog, jedinstvenog i nekakvog vizionara.
U romantizmu je jako važna priroda, kult prirode. Dominantan je osjećaj melankolije i ovdje uvezano uz melankoliju imat ćemo pojam svjetske boli ili weltschmerza. Romantičari se jako zanimaju, osim za prirodu, općenito za krajolik, za egzotične pejzaže. A u čovjeku onoga vremena, kraja 18. stoljeća, egzotični je bio čak i divlji zapad. Dakle, divlji zapad, švicarski pejzaži, orijent je njima jako egzotičan. Romantičari, Byron putuje u Grčku, njemu je to silno romantično, putuju naše kraje u Dalmatinsku zagoru, spomenut ću i Alberta Fortisa, njegov Viaggio in Dalmacija, putovanje po Dalmaciji, ti naši ljudi, onih zove morlacima, oni su njemu nevjerojatno romantični, stasiti, ponositi, a malo kao divlji. Ja, mi smo za Europu uglađeno bili ipak malo kao onako divlja nacija, ali vrlo ponosita. Malo temperamentni. Pa čak onako, bili smo im stameni, nekako drugačiji od njih. Romantizam se zanima za srednji vijek, okultizam i mistika su jako važni. I još jedna važna stvar koju svakako treba spomenuti, to je zanimanje za folklor, narodno stvaralaštvo, usmenu predaju narodnu, nacionalnu povijest. I tad je inače formulirana ideja narodnog duha. Međutim, to nije, zašto to spominjem da mi je važno i ovako na kraju, samo ću malu digresiju napraviti u ovom trenutku, jer to zanimanje za narodno stvaralaštvo u zemljama i narodima koji nisu imali svoje države, kakva je bila Hrvatska, mi smo bili u sklopu, dakle, Habsburške monarhije, u multietničkom nekakvom carstvu, nama se romantizam ostvario upravo kao hrvatski narodni preporod. Mi nismo baš imali vremena za egzotične pejzaže, mi smo pjevali budnice, davorije i željeli hrvatsku nekakvu slobodu, samostalnost i tako dalje. Javlja se ilirizam ne samo kod nas, i kod Čeha, Poljaka i tako dalje. Tako da, a ovi ostali romantičari, oni se doista zanimaju za narodni folklor, skupljaju bajke i tako dalje. O tome ćemo nešto govoriti. Ono što je važno da je romantizam imao prethodnicu i Goethe je bio ta jedna prethodnica romantizma, predromantizam u tom sentimentalizmu i u njemačkom pokretu Sturm und Drang. Zapravo naš Goethe je bio jedan od tih pripadnika toga pokreta. Iz Njemačke se on širi dalje u Englesku, u Europu i tako dalje. U Francusku poslije, tamo imamo Jean-Jacques Rousseau, on isto ističe važnost ljudske prirodnosti. Britanski romantičari su i dan danas jako popularni. Zapravo oni sve svode da čovjek zapravo, javlja se ekonomija tada kao znanost, oni tvrde da čovjek nije samo novac i materijalno, nego da je čovjek i nešto drugo i odbacuju ideju birokratske racionalizacije. Mi ćemo vidjeti da naš Werther ne voli birokratizaciju posla, on je bio isto birokrat, bio je službenik. Tako da mijenja se svijet i mijenjaju se svi oni zajedno. Kad sam spomenula ovo nacionalne, dakle, povijest, usmenu predaju, spomenut ću recimo Wilhelma von Humboldta, koji je rekao rečenicu prava domovina je zapravo jezik, die wahre Heimat ist eigentlich die Sprache. Zapravo ta rečenica kaže da jezik je važna odrednica svakoga naroda. To je za nas bilo jako važno. Pa onda recimo u zbirci Volkslieder, dakle narodne pjesme, objavljena je naša Hasanaginica koju je preveo naš Goethe. Znači, on je preveo našu Hasanaginicu, ali iz talijanskog, jer ju je zapisao Alberto Fortis na njemački jezik i objavio je u toj zbirci. Tako da ovdje možemo reći da se događaju velike promjene u mnogim sferama. Našu književnost zahvatit će samo možda najviše upravo ovo zanimanje za narod, buđenje nacionalne svijesti, a Europa ide nekim potpuno drugim smjerovima u tom romantizmu. Osim što vole ovo narodne stvaralaštvo, oni će zapravo biti na potpuno drugoj nekakvoj liniji romantizma, osjećaja, svjetske boli, suvišnog čovjeka i tako dalje i tako dalje. Hoćemo li kratko navesti predstavnike romantizma prema nacionalnim književnostima? Može, to nije uopće loše, dapače. Njemačka književnost je bila na neki način i predvoditeljica romantičarskog pokreta
i javlja se pokret u njemačkoj književnosti Sturm und Drang, koji je veličao osjećajnost, bunt protiv konvencija i tako dalje. I naš roman Patnja mladog Wertera i Razbojnici Friedricha Schillera baš su možda i najpoznatija dijela ovoga pokreta. U ovom trenutku važno je reći u njemačkoj književnosti, kad sam već spominjala Narodno blago, svi znaju za braću Grimm. I oni su vezani uz bajke. Braća Grimm su upravo u ovom razdoblju stvarali i skupljali su narodne bajke. Ne samo njemačke, nego poslije to postala moda u svim zemljama. Dakle, to je ta posljedica da se romantičari počinju zanimati za narodno stvaralaštvo, pogotovo za usmenu narodnu književnost. U engleskom romantizmu imamo takozvane jezerske pjesnike, Wordsworth, Coleridge, pa onda recimo svakako treba znati Georgea Gordona Byrona. Možda njega bih izdvojila kao najpoznatijeg engleskog romantičara. I mislim da je to dovoljno, neću Shelleya. Dobro. Ali ima ih još. Ima ih još, ali mislim da je George Gordon Byron najvažniji. U francuskoj književnosti nešto malo kasnije se javlja, imamo Chateaubrianda, Jean-Jacques Rousseau i Lamartina, pa mogu čak reći da je Victor Hugo također svojim stvaralaštvom pripada romantizmu. Znamo Victor Hugo, Jadnici i tako dalje. U Rusiji, nešto malo kasnije, već je to 19. stoljeće, svakako će vjerojatno naši slušatelji se sjetiti Sergejevića Puškina i njegova epa Evgenij Onjegin. I još jedan veliki romantičar, to je Ljermontov i njegov roman Junak našeg doba. Nevjerojatan lik Pečorina koji baš predstavlja lik romantičarskog junaka, vrlo, vrlo zanimljivoga, gotovo jednako kao i Werther naš. Sad mnogima prva će pomisao na romantizam biti ljubavni, sladunjavi roman, ali to gotovo da uopće nije tako. Jel? U to vrijeme stvara se i tip gotičkog romana. Možda da to malo pojasnimo. Tako je, da svi romantično danas znači nešto sladunjavo, happy end i tako dalje. Da, odmah ta asocijacija. Zato što je danas prevladalo to značenje, ali onda sve ove teme što sam ih, odnosno preokupacije koje sam malo prije navela su bile romantičarske. Osjećaji jesu bili prvi, ali i sve drugo je narodno stvaralo što okultizam, mistika, srednji vijek, ali gotički roman je baš jedna vrsta romantičarskog, recimo, proizvoda i dolazi naziv od pojma gotika, koji označava srednjovjekovnu arhitekturu. Dakle, i to je književni žanr nastao krajem 18. stoljeća u Engleskoj, koji se temeljio na tome, to je priče su to, novele, romani, zagonetna priča o sukobu dobra i zla s elementima fantastike, znači mora biti neki nevjerojatni događaj, jezoviti i strahovit ugođaj, mora biti onak malo jeze, nekakvih duhova i tako dalje. I radnja tih romana ili novela uglavnom je smještena na nekom starom, samotnom, mračnom mjestu obavezno. Moraju biti neki srednjovjekovni dvorci u pitanju, kule, ruševine, samostani. Znači, to je bilo jako romantično i moralo biti nešto jezovito, to je okultizam, malo mistika. I pripovjedanje je puno zapleta, preobrata, ima priča o priči, najčešće su neke kreposne djevojke, junaci, pa zle sile, pa pokušaj da se to nadvlada, duhovi, mrtvaci koji ustaju i tako dalje. Dakle, to su bili elementi koji znače gotički roman. Iz tog romana su nastali i poslije nekakvi romantičarski romani, pa i novele. Pa ovo zvuči kao dobar materijal za Netflix da je postao u to doba. To bi pa ja sam sigurna da već jesu, to uopće ne moram misliti da nisu. Ali zapravo je sigurno da su ti romani bili vrlo popularni u to doba, a i danas je ta tematika zanimljiva. Evo, spomenuli smo. No, krenimo dalje objašnjavati pojmove koje smo čuli. Rekli ste pokret Sturm und Drang. Sturm, dobro si pročitao. Trudim se, malo se popikavam s njemačkim, ali dajem sve Sturm und Drang znači oluja i nagon, oluja i strast, i to je pokret u njemačkoj književnosti, dakle sredina, dakle druga polovina 18. stoljeća. Naziv je Sturm und Drang je dobio naknadno pod istoimenoj drami njemačkog književnika Klingera, i taj pokret kaže da je u središtu njegovom pojedinac i njegovi osjećaji koji su u dotadašnjoj književnosti bili negirani. Pojedinac šta imaš osjećati, pogotovo u klasicizmu. Zna se što je dužnost, a mi smo o dužnosti govorili i u drami Život je san. Ovdje se traži pomirenje razuma i osjećaja i priroda postaje jako važna. Nositelji ovog pokreta su bili mladi književnici, umjetnici
i zapravo su bili okupljeni jednom težnjom i stavom društvene kritike i težnjom za utopijom, jednim idealnim, rekli bismo, društvom, i oni su htjeli zapravo emancipirati građanstvo. To je vrijeme gdje doista građanstvo sve više raste, moram reći, i preuzima važnu ulogu u društvu, jer plemstvo pomalo nestaje. I ne samo u Hrvatskoj, nego i u cijeloj Europi. I ono što je važno za taj pokret Sturm und Drang, oni naglašavaju ulogu umjetnika, a takvog umjetnika izuzetnog oni su nazivali genij. Znači genij je bio posebni pojedinac, pa zato se ovaj pokret Sturm und Drang naziva i pokretom genija. Tako da su oni bili jedna prethodnica našem romantizmu, o kojem ćemo mi govoriti možda malo kasnije, evo sad viš koju sekundicu. Ali evo još jedan pojam moramo objasniti. Weltschmerz, svjetska bol. Da, prijevod. Tako je. Weltschmerz ili svjetska bol je termin. To je stručni termin. Isto je nastao u doba romantizma, u Francuskoj zapravo, čini mi se, prevođen je na sve jezike. To je duševno stanje, uvjerenje, svjetska bol. Dakle, naši će likovi patiti od svjetske boli. I to je uvjerenje kako zlo i patnja prevladavaju u svijetu, te da takav zli i nepravedni svijet se ne može popraviti. I naš junak, lik nekog našeg romantičarskog dijela, svjestan je zla u svijetu i svjestan je da ne može popraviti to zlo i zato pati od svjetske boli, njega boli njegova vlastita nemoć. I tad se javlja ta jedna melankolija, odnosno govorimo o pesimizmu. To je zapravo definitivno pesimizam u književnosti, a i u životu uopće, gdje se taj naš pojedinac je ugrožen, izmučen nekakvim događajima, sve se oko njega raspada i on pati, kažemo, od svjetske boli. Takav će biti naš zapravo Werther na neki način. Zanimljiv je i lik suvišnoga čovjeka. Tko je suvišni čovjek? Tako je, suvišni čovjek je također pojam i romantičarski nekakav termin koji moramo zapamtiti. To je nadareni, obavezno, obrazovani pojedinac i on se najčešće veže uz rusku književnost, to će biti Evgenij Onjegin i Pečorin kod Ljermontova. Suvišni čovjek, kao što sam termin kaže, ne uklapa se u društvo, on se osjeća suvišnim u tome društvu, osjeća dosadu, cinizam, bezciljnost. I nema nikakav smisao i zapravo on je otuđen od društvenih normi. Njemu je sve dosadno, ne nalazi nikakvu strast ni u čemu. Može imati sve. To je zapravo, danas bismo rekli, jedna vrsta dekadencije. Njemu je sve dosadno. Osvoji jednu stvar, osvoji jednu djevojku, ali više mu... I onda je odbaci, ide dalje, to radi Pečarin. Dakle, nema ništa što ga čini zadovoljnim i sretnim. I zato se osjeća suvišnim u svome društvu. Ono što obilježava taj lik jest, dakle, osjećaj nepripadanja, ali oni su izrazito inteligentni i obrazovani likovi, cinizam i dosada, sam rekla, jako su cinični prema cijelom svijetu i pokazuje se kao da su ravnodušni prema svemu, a ravnodušnost im kao daje pravo da budu iznad svega toga i obavezno kritiziraju društvo oko sebe. Ovdje, kad govorimo o ovim likovima suvišnog čovjeka, oni su duboko nesretni u sebi, ali postoji jedan drugi tip lika u romantizmu, to je lik negativca, jer romantičarski negativac ne mora uvijek biti klasično zao. Često je složen, nesređen, kontradiktoran i tako dalje. U romantizmu, posebice u ovoj gotičkoj literaturi, pojavljuje se figura demonskog lika. Znači, postoji i termin demonski lik, to je zli, tajanstveni nekakav čovjek u ovim gotičkim romanima i tako dalje, koji se pojavljuje i na neki način čini zlo, doslovce, a demonski likovi posjeduju često i nadnaravne sposobnosti i tako dalje ovim gotičkim romanima. A demonski lik u klasičnim nekakvim romantičarskim romanima predstavljaju unutarnji strah, predstavljaju likove koji su pobunjeni protiv svijeta oko sebe, znači to je jako važno, a oni čine zlo jer su se pobunili zbog nečega svijetu oko sebe, otišli su iz tog svijeta i čine loše stvari. Sukob koji ovakvi likovi izazivaju zapravo pokazuju borbu pojedinca protiv društva, a ta njihova borba često je pokrenuta iz pravednih pobuda,
ali oni čine zlo jer su ogorčeni, znači puni su gorčine prema društvu. I jako je važno da ovakvi likovi su često nemoćni, grubi, oni čak nisu ni zločesti, nego su grubi, vrlo osamljeni, oni su baš onako vukovi samotnjaci, imaju oni društvo oko sebe, ali čine stvari svoje onako kako oni žele. Tako da možemo reći da simboliziraju neprilagodljivost pojedinca društvu i jednu strašnu reakciju na nekakvu situaciju koja im se zapravo dogodila. Ima li koji demonski lik u patnjama mladog Wertera? Zapravo nema. Tamo nam je čak i ovaj neki suprotni lik našem Werteru, Albert, koji je Lotin zaručnik, pa kasnije suprug. On je izrazito dobar čovjek, on je nekakav suprotni lik našem glavnom liku, njegov suparnik, rekli bismo ljubavni, ali on je toliko dobar čovjek da ne može biti demonski lik. Zapravo tamo su svi nekako jako dragi likovi u tom romanu Patnje mladog Wertera, ali evo demonski lik, možda ću spomenuti samo 2 lika, možda poznata našem širem slušateljstvu, to su iz Razbojnika Schillerovih i Orkanski visovi. Taj roman, ja vjerujem da su mnogi naše čitateljice čitale, tamo se javljaju takvi demonski likovi koji su onako uvijek namršteni, grubi prema svemu, ne vole nikoga, a zapravo su u dubini duše ranjeni i ne mogu nadvladati tu svoju ranjenost i na taj način uništavaju svijet oko sebe. Takav je Karlo iz Schillerovih Razbojnika, koji doživio neku osobnu tragediju, brat ga je izdao i tako dalje. On postaje razbojnik i čini strašne stvari, a bio je divan i plemenit čovjek. I ljubav i tako dalje, svega je izdalo. Ili ovaj Heathcliff iz Orkanskih visova, isto on je klasični romantični negativac, osvetoljubiv, duboko emocionalan, grub prema svemu. Međutim, sve njih ljubav neke žene uspijeva smekšati. Oni su ti demonski likovi. Često su prikazani u okružju, kod Orkanskih visova stalno neka bura puše, pa te pustopoljene i tako dalje. Evo, to su demonski likovi u romantičarskim dijelima. Kojima fali ljubavi, pa kad ljubav dođe, onda ljubav pobjeđuje. Ljubav čini čuda. Tako je. Koja su temeljna obilježja književnosti romantizma? Rekli smo da je opreka klasicizmu i racionalizmu toga razdoblja. Tako je. U klasicizmu, dakle, su dominantni tragedija, ep, oda i tako dalje. I ep i tragedija su na vrhu. A u romantizmu je potpuno nešto drugo. U romantizmu oni teže tome da se napravi nešto novo, znači da bude nešto originalno, jer je njihov stvaratelj, umjetnik, genij, drugačiji od drugih. I tako da prevladavaju hibridne književne vrste. Hibrid znači bit će spoj 2-3 nekakvih književnih vrsta i možemo reći da se time brišu žanrovska obilježja u klasičnom smislu. Prednost se daje fragmentarnim dijelima, kažemo nejasne žanrovske pripadnosti. I upravo naš roman u obliku pisama, jer Patnje mladog Wertera su epistolarni roman, pokazuje upravo to. Roman u obliku pisama, to je neobično bilo za klasični pojam. Ili recimo roman u stihovima, kao što je Evgenij Onjegin. Znači oni spajaju stihove i roman, pisma u roman. Onda imamo dijelove, kad kažem da se miješaju žanrovi, u epska dijela su umeću pjesme, lirske pjesme, balade, pisma je naša, autobiografski dijelovi i tako dalje. Znači, dijela su hibridna, spajaju nekoliko pojmova i to je baš tipično za romantizam. Onda imaju recimo da su snovi nadređeni budnom stanju. To isto jako zanimljivo. U snu se događaju neke zanimljive stvari, to možemo povezati s dramom Život je san. Dakle, imaginacija je nadređena racionalnom poretku, to je isto važno. Prevladava individualizam, to je važno. Lirska pjesma je uz ovaj posebni tip romana dominantna u romantizmu, znači lirska pjesma, novi tip romantičkog junaka. I taj romantički junak, likovi dijela romantizma su vrlo često projekcije samoga autora. Tako će i naš Byron biti Childe Harold. Naš Puškin će biti Evgenij Onjegin, pa i naš Werther će zapravo biti Goethe. To je jedan dio i Goetheova života i znamo i tko bi mogla biti naša Lota, to je Charlotte Buff i tako dalje. Dakle, vidimo da oni na neki način i osobno iskustvo ugrađuju u svoje likove i rekli smo da je umjetnik poseban, drugačiji, to je jako važno reći.
ali se sukobljava s društvom. Taj umjetnik nije prilagodljiv i on je drugačiji. Ono što je jako važno, spomenuli smo svjetsku bol koja će prouzročiti jednu vrstu, možemo reći, eskapizma. Eskapizam je bijeg, bježati. Svi naši likovi bježe od problema u kojima se nalaze, ne rješavaju ih, ne sukobljavaju se s tim problemima, ne suočavaju se, nego bježe. I taj eskapizam isto, zapravo njega prožima ta svjetska bol. Vidjet ćemo kako naš Werther zapravo bježi i kako je smrt njegov konačni bijeg od problema u kojemu se on našao. I možemo reći ono što sam rekla da je jako važno, to je priroda. Priroda je refleksija umjetnikova doživljaja unutarnjega. U prirodi se nalazi projekcija vlastite duše. To ćemo vidjeti u ovom romanu Patnja mladog Werthera. Na svakoj stranici pisma je priroda. Kad je sretan, sve je divno, svibanj i tako dalje. Kad je tužan, poplave su, bujice i nevjerojatne stvari se događaju u toj prirodi. Dakle, krajolik je zrcalo emocionalnog stanja lika, a imamo i taj jedan imaginarij koji simbolizira tajnovitost, to je okultizam i mistika. Vrlo često ćemo imati grobljansku atmosferu, onako malo nešto mistično i tako dalje. Toga baš nema previše u Patnjama mladog Werthera, ali ima u nekim drugim dijelima koje nam u ovom trenutku nisu važni. Nama je važno da zapamtimo individualca, nevjerojatnog čovjeka i da zapamtimo prirodu kao zrcalo emocionalnog stanja. Dobro, to su ove glavne stvari. Tako a je. sad ono ključno pitanje, po čemu je roman Patnje mladog Werthera romantičarski roman? To je dobro pitanje, za svako smo Od dijelo svega to ovoga. rekli. Što Tako je. I on je doista pravi primjer, ne samo da je na početku toga da je nekakav prototip, on baš predstavlja sve ovo što smo do sada govorili. Prvo su osobne preokupacije. Znači ovaj roman govori o osobnim osjećajima i subjektivan je. Pisan je u obliku pisama, nema ničega subjektivnijeg i intimnijeg od pisama, odnosno dnevnika. Dakle, cijeli roman prikazuje Wertherov unutarnji svijet, njegove misli, osjećaje, raspoloženja. Središte su njegovi emocije, ljubav, strast, patnja, očaj, pa i sreća. Znači, razum i društvena pravila potisnuti su pred svim tim. Mi i to imamo, taj dio, ali je drugi. Werther je tipični romantičarski junak. On je osjetljiv, strastven. On je jako temperamentan zapravo. On uopće nije onako on je jako temperamentan i zna se boriti za neke stvari koje su mu važne. Ali je usamljenik zapravo unutar sebe, buntovan je, neshvaćen, to ćemo sve pokazati, osuđen na propast. Jer svijet ne može to pratiti. On ne može naći mir u tom svijetu, zato je on suvišni čovjek na neki način. Rekli smo hibridni tip proze. Ovo je epistolarni roman u obliku pisama. Sukob pojedinca i društva. Werther se ne može prilagoditi društvu. Vidjet ćemo kako se on sukobljava s plemićima s kojima je u kontaktu, kako ne nalazi, kako ga oni odbijaju. To ću posebno obraditi upravo taj motiv, jer mislim da je dobar motiv i za esej. Idealizirana tragična ljubav, znači ljubav prema Loti, nedostižna, jer ova je već zaručena. Ta ljubav je jako, jako čista, ali pokazuje se kao izrazito tragična, nemoguća. Eskapizam, odnosno bijeg, i naš Werther bježi od problema najprije u drugi grad, a onda zapravo bježi u smrt. I sad uloga pejzaža. Pejzaž ima nevjerojatno važnu ulogu u ovom romanu. To ćemo pokazati na cijelom nizu primjera, jer su oni zrcalo Wertherova unutarnjeg stanja. Kad je sretan, priroda je skladna, lijepa, a kad on je očaj, ona je tmurna, prijeteća, bujice su, poplave i tako dalje. I motiv smrti. Njega možda nisam do sad toliko spominjala, ali smrt je shvaćena kao krajnje oslobođenje i jedini mogući izlaz iz nesklada između pojedinca i svijeta. To je dosta pesimistično, jer je romantizam pesimističan. Barok ne, on je drugačiji. Znači, u životu je san, sve nam je nešto na kraju happy end. Ovdje ne. Znači, smrt je nekakvo rješenje. I stilska obilježja. Jezik je pun, dakle, uzvika, retoričkih pitanja, lirskih opisa prirode, to je jako važno, a upravo ta forma pisma omogućava takav jedan tip uporabe stila koji je i nježan, osoban, a zapravo na neki način pokazat ću i to
i dokumentaristički, jer mi ipak imamo sliku onoga vremena, ali nije smisao pokazati sliku onoga vremena i društva, nego pokazati kako se Werther osjeća u tome društvu. I po tome svemu je to dobar primjer romantizma. Evo, temelje smo postavili, ja bih rekao, u ovoj emisiji. U sljedećoj emisiji onda krećemo kratko s pregledom stvaralaštva Johana Wolfganga von Goethea i onda slijedi analiza romana Patnje mladog Werthera. Može, jedva čekamo. Dogovoreno. Jedva čekamo. Hvala vam što ste i u ovoj epizodi bili s nama. Ostanite i dalje, pratite nas naravno na TikToku, gledajte na YouTubeu, slušajte na Hrvatskome radiju. Do iduće epizode i nove priče, nove pripreme pozdravljaju vas profesorica Marina Čubrić i ja sam Goran Kušac. Pozdrav!